Ja sam Matea Majta, polaznica sam Emilijine škole pjevanja već godinu dana. U Emilijinoj školi mi je super, zabavno, nekad zna biti naporno, ali uglavnom se prolazimo kroz smijeh. Pa, nije teško, ali nije ni lagano, ali trebamo se potruditi i odraditi to kako treba. Pa Emilija kao učiteljica je super, jako je otvorena, topla i odlično prenosi svoje znanje. Pa do sada sam naučila kako pravilno držati dijafragmu pri pjevanju, koristiti decrescendo i crescendo u pjevanju. Naučila sam pa dosta toga, samopouzdanje mi se poboljšalo i tako. Pa jednog dana želim biti pjevač. Jako često pjevam kod kuće. Kad se kupam, kad pišem zadaću, kad pospremam, stalno. Pa htjela bi možda dodati malo više snage svom pjevanju i još više pouzdanja steći nego što imam sada.